Imamo pred nama izbore, predali smo listu. Ja sam ponosan što sudjelujem sa Mostom, sa suverenistima, nezavisnom listom mladim, republikancima, našim Hrvatima iz Bosne i Hercegovine. Srce mi je veliko oko kuća. I zaista, što je rekao Nikola Grmoja, kandidat za premijera, jedini istinski hrvatski kandidat za premijera, jer ova dva su sijamski bliznaci i ovaj put ljudi imaju za koga glasati. I zaista je sramotna ova ograda. Pogledajte ogradu. Je li ovo sramota da je ograda ovdje, da oni čuvaju svoje guzice, a hrvatski narod uz graničnim područjima, ilegalni migranti ulaze kako god žele. Mene su napadali i rugali se sa mnom i vidim da je Zoran Milanović, kaže, kandidat za predsjednika, a tako vidim sad su počeli HDZ-ovci i ostali govoriti da trebamo zaštititi naše granice, vojsko, da je to krv bacana, prolivana, točno. I dobro došli na Buljeve straže. Premda nikad nisam to spomenio. Drugo, demografija. Što južnije, to tužnije. Što se tiče Dalmacije. 500.000 Hrvata je iselilo. U Slavoniji su pobili svu prasad. Kako bi Grlić Radman zgrnio milione i milione. Narode imate za koga grasat. Za jedinu pravu istinsku hrvatsku opciju. Imate nas kandidate po izbornim jedinicama. Imate kandidate za premijera, istinskog hrvatskog premijera, to je Nikolu Grmoju. I na kraju, vesele me ovi izbori, jer znam da ćemo mi biti pobjednici i da će biti naš premijer.